dan, dobro nam došli poštovani gledatelji. Kao i svakog dana, radnog dana, evo nas uživo i evo nas ponovno u dobrom društvu. S nama je akademski slikar Munir Vejzović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Jeste se udobno smjestili u našem studiju? Pa jesam, po prilici. Kod nas vam je to prilično neobavezno, ovako čovjek nema osjećaj baš da je na televiziji. Da, i meni se čini da nisam baš na onoj uobičajenoj televiziji. Eto. Ali to je televizija, da. Dobro. Da. Dobro. Kao da ste nam došli malo na kavicu. Nama i našim gledateljima. Pa jesam, poslije ćemo popit, pa, tako smo dogovorili. Sve ćemo zbaviti. Da. Povod zašto ste baš danas ovdje, jer smo ulovili trenutak vašeg slobodnog vremena u tijeku izložbe u Modernoj galeriji. Da. Pa smo odlučili naše gledatelje zapravo pozvati da i oni razgledaju izložbu u Modernoj galeriji, a da mi usput malo popričamo o jednom životu umjetnika, velikog umjetnika, kojeg imamo čast i priliku doživjeti ovako izravno i uživo. Hvala vam lijepo. Meni je čast. Pa, kad ste otvorili izložbu? Izložba je otvorena 22.9. Mm-hmm. I ostaće otvorena do 20.10. Znači još ima prilike za sve koji nisu bili do sad u prilici da razgledaju u Modernoj galeriji. Da. Što ste odabrali za ovu izložbu? Susret erotike? Plastike i erotike. Da. Znamo vas kao takvoga. Nije nam iznenađenje. Ne, gledajte, mnogi ljudi nisu znali i začudili su se kad su vidjeli skulpture. Tako da nisu baš svi znali. A skulpturu radimo natrag 30 godina. A skulptura je zapravo na neki način iskonsko u vama probudila želju i volju za umjetnošću, jer kao dijete ste sebi izrađivali igračke od gline. Tako je, da. Kako to znate? A, šapnula ptičica. A, to je. Da. Znate kako su djeca zaigrana. A hvala Bogu kako sam ja imao, svuda oko nas je bila glina. Sad smo mogli dobojlija u igri. Jel se tako kaže, dobojlija? Dobojlija, da. Mm-hmm. U igri se svašta radi i kupali smo se i modelirali te kipiće, konja je uglavnom životinja i tako dalje. Tako da je to bilo jedan zabavno djetinjstvo, bih rekao. Jeste onda već shvatili da vam to dobro ide, da vas veseli to modeliranje? Čujte šta sam mogao onda shvatiti, ali... Ali mogli ste se usporediti s drugima? S vremenom, da. Koliko sam akceptirao, dovoljno u to vrijeme imao možda 8.000 stanovnika. Sad je narastao na 50, valjda. I tako smo mi, da kažem, igrali se. Nije bilo nešto novca, pa se morali igračke napraviti sami? Da, bilo je badava sve. Gline ima koliko volite. Svuda oko nas je bilo te ilovače, tako zvane. I tako da tu nismo oskudijevali. Oskudijevali smo u nekim drugim stvarima. Posljeratni period, 53. 4. 5. Palo je drugi stvari. Ali... Ali djetinjstvo pamti tako dobro. Da. Hoću reći, kad danas gledam, sve u svemu je bilo... Ne bi se mijenio. Ni za čiji život. Jer ovakav kakav je bio, činilo mi se da je bio zaista lijep. Taman, kako bi se rekli. Taman je bio. Tu si kažu, tamam. Da. Sve je bilo tamam. Je. I osnovno školsko obrazovanje ste obavili u Doboju. U Doboju, srednju školu. U Sarajevu. U koju ste srednju školu? Školu primjene umjetnosti. Dakle, već ste se odredili. Da, ja sam bio dovoljno uporan. Moji roditelji su popustili, jer znate kako je to, roditelji brinu šta će im biti sa djecom i tako, ali umjetnost kao umjetnost... Nisu to smatrali perspektivnim i unosnim. Da, nisu smatrali perspektivnim, pa, tako da nisu baš bili u početku za to, ali
poslije moj nastavnik Ilija Skruškić ih je razuvjerio da svakako trebam ići u školu primjenje umjetnosti nakon osnovne i tako je bilo. Odmah sam položio prijemni ispit i poslije toga odmah u iste jeseni u Zagrebu sam položio. To sam čula da ste dvojili, da ste se zapravo dvoumili između Zagreba i Beograda. Ne. Ali ste odabrali... Ne, ja sam odlučio. Vi ste odlučili da će to biti Zagreb. Odlučio sam da će to biti Zagreb. Ja sam bio u Beogradu prije toga. Uh-huh. Tamo ja imam kolega školski iz primjene. Safen Zet, recimo. Uh-huh. On je tamo završio i drugi. Ali ja sam se nekako više orijentirao prema zapadu. Više me privlačila. A i sa Zagrebom vam se dogodila prva ljubav odmah? Odnosno ljubav na prvi pogled, recimo. Da. Ako mislite na slikarstvo. Da. Da, ja sam počeo sa zagrebačkim takozvanim vedutama. Mm-hmm. Poslije to preraslo u nešto drugo. U jednu drugu vrstu poezije, kako bi ja nazvao. I sve u svemu bilo je vrlo intenzivno i lijepo, mogu reći. Ne žalite se ni na što? Ne, pa i da se, da, ako bi se na nešto požalio, ne bi to bilo baš u smislu u skladu sa ovom našom... A jel da, sa ovom našom cijelom pričom. To je minorno. Drugčije smo to postavili. To je... Da, ali zapravo ste zadovoljni. Umjetnik, kažu da onaj Weltschmerz koji svaki umjetnik osjeća da bi imao nadahnuće i da bi mogao stvarati, mora postojati negdje u duši da vas nešto žulja. Je li kod vas to tako? Opa, to ima pretek, ali ja se ne žalim jer ja sam pristao da budem osamljen, tako reći, 24 sata dnevno. Ne 24 baš, ali onoliko koliko radim, po 10 mm-hmm. sati, recimo, sam znao raditi i dan danas. Znao sam se našao pa reći, više radim nego kad sam imao 30. I mislim da je to taj moj izbor, kako sam rekao, bi ga ponovio. Ponovno. Sve biste ponovili. Da vam neko kaže, ajmo iz početka. Da mi Bog da još jedan život, onda i opet bi ponovio. Nakon akademije se vratili u Doboj i opet bi otišli predavati u školi. Ne mogu se više vratiti u Doboj, to je Republika Srpska. Uh-huh. Ali ima Zagreb. Nadomjestili ste sve, do čega ne možete u ovom času, jel? Pa je, da, točno. E, to je odlika velikih ljudi, što su uvijek zadovoljni sa onim što ih okružuje i što imaju. Ja sam visok 1,76 m. O, taman. Na tome se opet taman. To je u Bosni jedna od češćih uzrečica, jel? Da. Tamo se često kaže taman. Tamam. Tamam. Evo, naučit ću i ja. Polako. To je turska riječ. Turska riječ, ali u Bosni se koristi. Da. Kako to da ste se odlučili tada, poslije akademije, vratiti i predavati u osnovnoj školi čak, ako se ne varam? Ne, ne. Niste? Ne, ja sam predavao u Zagrebu na školi primijenjene umjetnosti. Aha, škola primijenjene umjetnosti. Da, da. Uh-huh. Sad je ona meni, ja gledam s prozora. Sad vam je u susjedstvu, a da. Da, da, ali to je bilo 77. Uh-huh. Ali više... Čujte, mene su pozivali kolege i na akademiju. Uh-huh. Sam ja odbio jer sam smatrao da je kasno. Već sam imao oko 50 godina kad je to bilo i smatrao sam da nema baš smisla gubiti vrijeme na predavanje na učenje studenata kako uh-huh. se diše. Ja. Onda sam odlučio, zahvalio i odlučili ste se posvetiti radu. Da. Nastavili ste, naravno. Gdje skulpture nalaze mjesto među
U ovom ateljevu. Pa da. Da, to mi je savršeno jasno. Pa tamo radim sve. Tamo radite sve, ali mislim... Vrijeme, kad ćete nešto raditi, vjerujem da radite više toga odjedanput po raspoloženju. Po raspoloženju, da, ali postoji nekakav rev gdje se ja odlučim recimo tjedan dana baviti se samo skulpturom. Mm-hmm. A kako sam već počeo, kako sam rekao, sa skulpturom, tako da nije meni to bila nepoznanica. Ali je publici... Ja sam na akademiji imao... odlazili smo svaki tjedan jedan put na, u kiparski studio. Tako da sam i dole... osim što sam kao dijete počeo sa skulpturom i dole sam odrađivo neke stvari, učio odljevanje, dakle, niste zasirali prvo... da plače, vi ste se bavili time, da. Iako je prema van vidljivije bilo vaše slikarstvo. Da, ja sam upisao slikarski odjel. Međutim, bio sam obavezan dolaziti tjedno jedan put u kiparski studio da, znam što je to. I tako, to su nekad lijepa iskustva. Manje više vi, meni se čini, kratko vas poznajem, ali koliko vas poznajem, volite isticati one ljepše stvari i ljepše strane svega što život nosi. Tako ste izabrali i da vaše nadahnuće zapravo kroz kist izlazi u obliku od ženskih aktova, veduta, ranije već spomenutih, pa i mitskih bića. Vrlo različito, a opet vrlo jedan osebujan stil koji je lako prepoznati. Bez da čovjek pročita potpis. Pa gledajte, ja sam u suštini figurativac. Iako ima neki slika koje graniče sa apstrakcijom, skoro bi rekli, ali nije to to. Ja nisam nikad bio apstraktan slikar u onom doslovnom smislu riječi. Zašto je tomu tako, ja nisam baš puno ni razmišljao, radio sam onako kako je dolazilo iznutra. Osluškivali ste samo sebe? Da. Tako da nisam sa sigurnošću pristupio baš izrazito da budem figurativac ili apstraktan slikar, kipa. Toga kod mene nema baš previše. Ne određujete se, ne volite se slagati u nekakve ladice. Radite po osjećaju. Da, tu su dosta pisali o meni. Tu sam ja prilično bih rekao određen. Ako mi se nešto sviđa, onda to je, da, inzistiram. Prilično je jasno. Ako vam se nešto inzistiram dopadne, na tomu, da. Onda ste uporni. Da, jesam. I uspijevate da zapravo navest vodu na svoj mlin? Pa ako nije tako, ja onda vičem, ja grizem. A onda grizete. Da, da. Takve ste naravi. Opasan sam. Jeste? Znam biti. Da. Ne djelujete li tako? To mi za nas zna. A ja ne djelujem, ja ovako djelujem, kako me vidite, kao mirotvorac. Da. Nemam dojam da zapravo znate biti strogi. U nekim stvarima da. Strog prema sebi. A kada sam prema drugima, to neka drugi kažu. Pitat ćemo ih pa ćemo znati, da. Ne možete nas baš toliko prevariti da nam sad ostavite dojem jednog strogog čovjeka kad vidimo da je to jedna prava onako duša umjetnička koja ne može biti stroga. Nemam namjeru. Da. Gospodine Vezoviću, san svakog umjetnika je živjeti u Parizu. Tako je i vama bilo. Jedno vrijeme imali ste san, a onda ste takvi uporni kakvi jeste, taj san i ostvarili. Međutim,
došla 68. I lijepo ste zamislili. Na moju nesreću. Ja sam na trećoj godini, u petom semestru, naprosto pobjegu. Sa namjerom da ću ostati. Međutim, naletio sam na one štrajkove protiv De Gaulleove vlade i 2-3 mjeseca je bilo ok. Mogao sam zaraditi recimo 100 franaka. Što ste mogli s tih 100 franaka tada? Ma mogao sam svašta. Mogao sam pol Pariza kupiti recimo. Šalim se. Da, ali mogli ste si kupiti, mislim, mogli ste si priuštiti dobar život. Mogao sam si priuštiti ovaj i za vino i za dobru hranu. A poslije, ja mislim, 14. 14. 3. ovaj 5. Mislim da nisam siguran. Je došlo ovaj oni strašni štrajkovi. Kad sam izašao na ulicu, Rue Saint-Jacques, mislim da je bila crna, spaljena bila. Izlozi porazbijani, barikade svuda. I moji kolege koji su godinu dana prije mene došli u Pariz su me upozorili, pripremi papire. Ako slučajno, ali moglo se svaki čas dogoditi, da možeš pokazati da ne bi vatina dobio. Tako je bilo, presretali smo se na svakom koraku. I to vam se nije učinilo baš adekvatnim mjestom u tom trenutku? Pa da, pa, čujte, ja sam izdržao do 8. mjeseca. Pod kraj 8. mjeseca sam se ja vratio u Zagreb. Ovaj, i nije bilo druge nego da nastavim s akademijom, da upišem akademiju, jer tamo se više nije dalo izdržati, jer sam ja pješke otišao nekih 20 km do autoputa iz Pariza, iz centra Pariza. Dopješačili ste do autoceste? Do autoceste. I onda dalje? I pa promijenio sam, ja mislim, najmanje 30 vozača. Autostopirali ste? Autostopirao sam ta. Jer ništa nije radilo. Da, nije bilo niš, drugog izbora. Ni željeznica, ni avioni, ni ovaj, niš. Ni autobusi, nikakav, ni cestovni, ni željeznički, ni zračni prijevoz, ništa. Ne, ništa. Ali to svjedoči da zapravo ide u prilog ovoj vašoj upornosti. Vi ste odlučili otići i vi ste otišli. Jesam, da. Nema veze što je trebalo pješačiti. Jesam i nije mi žao. To je kod mene poznata stvar. Ne volite žaliti. Da, ne samo to, nego da kad nešto odlučim, onda to mora biti tako. Tako da i sad bio bi red da ponovim da mi nije žao, što i nije. Sad stvarno govorim istinu. Bilo lijepo, zapravo. Imao sam kakvih dogodovština u tom Parizu. Bilo je anegdota raznih. Da, samo sam bijesan na tog De Gaulla. Zašto se meni to dogodilo? Zašto baš vama? Ja odlučio ostati u Parizu. Zašto baš vama? Da, zašto baš meni? A jeste li poslije ikad imali volju popraviti taj dio, zapravo otići ponovno u Parizi? Bio sam poslije barem 15 puta. Ali ne s namjerom da ostanete. Nisam nikada, pazite, nikada nisam doživio Pariz onako intenzivno kao prvi puta. Bez obzira što, kako je bilo, to sam ispričao. Ovaj, sve tamo meni odnisao novošću. Sve nešto što ja nisam vidio u Mondoboju, u Sarajevu, pa i u Zagrebu. Evo, nisam to doživio. Dobro, poslije ste dakle otišli 15 puta i možda i više do Pariza, ali nikad niste imali namjeru ostati tamo? Ne, poslije je bilo malo kasno. Znate. Poslije su se druge stvari dogodile ovdje. Zadnji put sam bio od 2008. Imao sam ja tamo i prijatelja. Prije svega ovu dvojicu, Šimeta i Miću, s
kojima sam skupa stanovao na Lezalu. I onda bi se ujutro rastali. Ja nisam nikad francuski učio. Onda sam obično išao po bistrovima, pravio crteže, male gvaševe i tako. I onda smo... onda sam... Velim, dobro živio od toga. Do tog nesretnog 14. svibnja. Mislim da je bio 14. svibanj, kad je bila kulminacija svega skupa. Da. U svakom slučaju, vi ste svoj Pariz osjetili i dobro zapamtili. Jesam. Nekako je možda, upravo evo, to rušenje De Gaulle-a značilo nešto u vašem životu, jer se pretumbao i zapravo počeo dobivati jedan drugčiji smjer od onoga kako ste vi to prije zamišljali. Mislili ste ostati u Parizu. Ne možete znati. Ali Zagreb je očito vaša ljubav i morali ste se vratiti. Da, vratio sam se, završio tu akademiju od profesora Mezića, Antuna Mezića, i diplomirao 70. godine u njegovoj klasi. Ma, gledajte, ja ne žalim ni za čim, jer nemam ništa od toga da žalim. Poslije kad sam god bio u Parizu, a bio sam najmanje 15 puta, kako rekao, nisam nikad doživio onako intenzivno u Pariz kao... Kao taj prvi put. Kao prvi put. Bez obzira na sve što je... Bez obzira. Bez obzira na sve. Vas je zateklo tamo. Je. Na neki način. Da. Da, ali to je, opet se vraćam na tu dušu koja sve zna i može podnijeti. Na čiju dušu mislite? Na vašu. O, moja duša, da li ta duša postoji negdje? Da, postoji. Postoji. Što ste htjeli reći? Htjela sam reći da zapravo odlika svakog umjetnika jest da dio sebe izrazi kroz svoja djela. Pa sam htjela pitati koliko vas izađe kroz kulturu ili kroz sliku, koliko dajete sebe u tu priču i koliko vam se teško s njom na kraju rastati. A to počesto jest neminovno. Malo vas ne razumijem. Rastat, dio sebe sa svakim vašim dijelom. Prodati, darovati. A čujte, kad od toga živim, jedino od toga živim. Tako da, morao sam prodavati. Da, to je jasno. Morate, to je način da preživite. Tako je, da. Ali osjećate li onu jednu nelagodu? Znate, kao kad se rastajete od dijela sebe. Ma, gledajte, ne osjećam. Jer ako sam se pomirio s tim da budem profesionalac, onda čemu to? Mislim, nema razloga da se sada ispravljam, popravljam ili tužim. Najbolje je to odmah sa sobom raščistiti? Da, pa ja sam to i raščistio. To nije sad više problem. Žalim za recimo drugim stvarima, za tim djetinjstvom koje je bilo neponovljivo. I jer sam se ja i odredio, nesvjesno sam se odredio da budem ovo što jesam. I opet bi to ponovio. Da, ali imati takve korijene onoga čemu ste podredili život zapravo u svom djetinjstvu je lijepa i velika stvar. Nemate vi za čim žaliti, ispalo bi na kraju. Da, pa i nemam baš. To je činjenica. Zašto bi se žalio kad mi je dobro? Stvarate i radite i dalje, kažete i sami, više nego kad ste imali 30 godina. Da. Koliko dnevno provodite vremena u ateljevu? Pa, otkad sam ovu izložbu napravio, sad nešto manje. Radim neke reljefe, bar reljefe u glini. I to će ići na odljevanje. Slikati još nisam počeo. A dobro, sada... To je onaj međuprostor, jel? Kad malo nadahnuće prikupljate, to će onda krenuti serijski. Meni je to malo čudno sve skupa. Zašto me to malo spustilo na zemlju, da nisam više onak
produktivni kao... Produktivan ili... Ali... Sve u svoje vrijeme doći. A upravo tako, to je samo faza. Vjerujem da će... Kad nahrupi nadahnuće, niko vas više neće moći zaustaviti. Da, pa mislim, nadam se. Tako je bilo do sad, jel? Je, tako je bilo do sad, da. Tako da nema razloga da... Znao sam 10-12 sati rad dnevno. Uh-huh. Uz prekide, jel, ali... Da, s malim stankama, da. S pauzama. Kad, u koje doba slikate, kad slikate? Je li to noć, kad... je li to jutro? I noću, da. I noću i danju. Ne birate? Ne, kad imam nešto za reći, onda, mm-hmm. onda ulazim Osjetite u atelje. I... Da, onda ulazim u atelje i počnem raditi onog trenutka. Mm-hmm. Jer se nakupi, neke stvari se nakupe koje naprosto morate reći kroz ovaj jezik. Mm-hmm. A to je taj likovni jezik. Bilo da je to skulptura, reljef, slika, crtež. U crtežu bi mogao pričati do sutra. Jer, ja sam, znate, imao ljubića sa usta od... kao dijete. Mm-hmm. Sve sam živo risao. Životinje, konjiće, pa razne mube, ovo ono, pejzaže. Onda to je, se zvalo tintopajolog. Aha. I onda sam ja to namaku u usta da bolje mm-hmm. piše. I onda su vam usta bila ljubičasta. Da. Onda bi majka gledala u mene kao u monstruma. Nije se mogla naći šta sam ja to napravio od sebe. Ja to nisam primijetio, naravno. Naravno, da, odredilo vas je vrlo rano. Možemo to nazvati Božjom providnošću koja vas je lijepo usmjerila i znala da ćete na ovaj način, ako izaberete taj put, biti zadovoljni i da ništa nikad nećete željeti promijeniti. O, pa mijenio bi ako je šta, ali zadovoljan sam. Nešto se tiče vašeg života, rekli ste da ne žalite ni za čim. Zapravo, ne, jer ne bi imalo smisla. Ovaj naš razgovor ne bi imao smisla, jer bi ispalo da se ja nešto drugo htio, ali mislim, to je tako, kak bi rekao, providnost Božja odredila, valjda. Vi ste se dali i predali i, da vas voli. Ja sam zahvalan. Prepustili ste se i zahvalili ste. Prepustio sam se. A znate li koliko ima onih kojima je drago što ste tako odlučili? Jako puno. Da, vidim. Neki od njih će sigurno otići i u Modernu galeriju. Ako se nisu sjetili prije sad kad vas vidim. Da, danas smo šesti, ili? Jesmo, da. Da, pa još... Još ima 15 dana. Desetak, evo. A ne, ima, ima više. Ima više. 15 dana, dobro sam. Da, 15, 16 dana. Da. 15, 14 dana. Da. U svakom slučaju... A kako ja ovdje ne vidim snimatelja? A nema snimatelja. Kako znate što, na malim televizijama mora se smanjiti broj ljudi koliko god je moguće. Dobro, dobro, to razumijem. Vi kao slikar, koji umjetnik koji radi sam, ćete to jako dobro razumjeti, jel da? Ma dobro, ali naviko sam da sad na otvorenju je bilo, bila je masa kamera. Da, imamo mi puno kamera, vidite koliko ih ima. Je, vidim. 4, 5, koliko. Eto, ima ih puno. Da, koja snima sam? Sve. Ona koja svijetli crveno. Da, ova tamo. Ja vam zahvaljujem na ovom neobičnom razgovoru i zaista mi je istinski i iskreno drago što sam imala prilike razgovarati s vama uživo u ovom studiju. Hvala vam lijepo. Ja se zahvaljujem vama i vašoj kući koja me ovako ljubazno primila. I što bi još mogao dodati? Pozvat sve gledatelje da prošetaju do Moderne galerije. Evo, ako je to moj posao, pa pozivam, pa doći oni koji budu htjeli. To je, tako je. To je jasna stvar. Tako je, mi samo tu smo da ih informiramo o tome. Gospodine Vezoviću, čast mi je bila i zadovoljstvo. Hvala vam. I meni je još veća čast bila.
Dragi gledatelji, hvala i vama i uz vas je bila čast biti i ovo poslije podne. Kao i svakog četvrtka emisija Isti smo slijedi u nastavku. A mi se vidimo sutra u 16.30. Doviđenja. Kontrolirano korištenje eteričnih ulja je esencija za očuvanje zdravlja duha, tijela i uma, ali i vaše zdrave i sjajne kože prepustite u najbolje ruke. Kozmetički salon Iva, najbolji izbor za vašu istinsku njegu i ljepotu. Najsuvremeniji uređaji i provjereni proizvodi te višegodišnje stručno iskustvo točno znaju što treba vašoj koži. Maske temeljene na aktivnim tvarima koži daju čvrstoću, glatkoću i vlažnost, smanjuju bore i oštećenja. Kozmetički salon Iva, Savska cesta 99. Ravna, valovita ili kovrčava, obojena ili prirodna, ali baš uvijek njegovana i prekrasna kosa, znak je odličnog izbora frizera. Frizerski atelje Monet u Vlaškoj 62 vaš je najbolji izbor. Eksperimentirajte i mijenjajte se s punim povjerenjem. Daša glamura koju si možete priuštiti. Frizerski atelje Monet. Dobar dan, poštovani gledatelji. Srdačan pozdrav iz ljetne emisije Isti smo, posvećene osobama s invaliditetom i osobama s posebnim potrebama. Danas ćemo govoriti o knjižnicama i osobama s teškoćama čitanja, od kojih je najzastupljenija teškoća disleksija. S nama su danas ovdje predstavnice Hrvatskog knjižničarskog društva, Komisije za knjižnične usluge za osobe s posebnim potrebama, komisije koja djeluje posljednjih 15 godina i upravo se bavi pružanjem programa i usluga u knjižnicama za osobe s invaliditetom i osobe s posebnim potrebama. Predstavila bih vam današnje gošće. To su kao prvo kolegica Amelija Kovačević, koja je predsjednica Komisije za knjižnične usluge za osobe s invaliditetom i osobe s posebnim potrebama, i kolegica Željka Miščin, koja je zamjenica predsjednice komisije. Kolegica Amelija inače nam dolazi iz Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu, a kolegica Željka Miščin nam dolazi iz knjižnica grada Zagreba, knjižnice Marina Držića. Pa evo da uvodno samo nešto kažemo, kao prvo upoznamo naše gledatelje sa radom Komisije za knjižnične usluge za osobe s invaliditetom i osobe s posebnim potrebama. Pa evo, ja bih zamolila kolegicu Ameliju da nam nešto ukratko kaže o našoj komisiji. Hvala. Dakle, naša komisija je osnovana daleke 2001. godine. Ove godine, dakle, imamo okruglih 15 godina. Mi djelujemo unutar Hrvatskog knjižničarskog društva. Hrvatsko knjižničarsko društvo okuplja 7 sekcija, unutar kojih djeluje 28 komisija i 8 radnih grupa. Jedna od tih komisija je naša i mi djelujemo u okviru sekcije za narodne knjižnice. Naša komisija, kao što je rečeno, okuplja osobe s invaliditetom i osobe s posebnim potrebama. Pod time se podrazumijeva kao osobe s invaliditetom osobe koje imaju, dakle, tjelesni, odnosno fizički invaliditet, intelektualne teškoće, oštećenje vida, sluha, odnosno gluhoslijepe osobe. Što se tiče osobe s posebnim potrebama, one se tu podrazumijevamo osobe s teškoćama učenja, čitanja itd. Jedna od tih je i tema ove emisije. Imamo bolesnike smještene u bolnicama, zatvorenike, maloljetnike u odgojnim domovima, dalje onda imamo beskućnike, osobe s demencijom, imamo učenike s određenim teškoćama i darovite učenike. To su tako glavne skupine korisnika kojima, da,
kojima se mi bavimo. Ono po čemu je rad komisije najvidljiviji vjerovatno je organizacija okruglih stolova. Dakle, krenuli smo s okruglim stolovima 2004. I održavamo ih svake godine. Ove godine ćemo tako održati 13. okrugli stol. Svake godine je druga tematika iz područja naših djelovanja. Tako ove godine se okrugli stol bavi tematikom teškoća u čitanju, odnosno disleksijom. Imali smo okrugli stol posvećen građi lagano za čitanje, demenciji, oštećenju sluha, vida i tako dalje. Dakle, zapravo smo pokrili sve ove skupine kojima se bavimo. Druga važna djelatnost knjižnice između dakle svih ostalih, sad da ne nabrajam, je objavljivanje, odnosno prevođenje smjernica. Dakle, Međunarodna udruga knjižničarskih društava i ustanova objavljuje, oni sami dakle pišu i izrađuju smjernice za knjižnične usluge za određene skupine osoba s invaliditetom, odnosno posebnim potrebama. I mi imamo, dakle, Hrvatsko knjižničarsko društvo ima ugovor sa IFLOM, tim savezom, o prevođenju smjernica. Tako da smo pokrili dobar dio ovih oštećenja, odnosno poteškoća. I ove godine će nam evo izaći najnovije izdanje, drugo izdanje smjernica za osobe s disleksijom. Tako da smo ove godine se bavimo s okruglim stolom, smjernicama i kampanjom baš disleksijom. To bi bilo i ono što je isto važno za spomenuti. Dakle, mi smo knjižničari, ali ne bavimo se samo mi knjižničari samo knjižničarskim pitanjima. Dakle, odnosno s knjižničarskog aspekta. Mi surađujemo s udrugama, s raznim udrugama i stručnjacima za osobe s invaliditetom i osobe s posebnim potrebama. Tako da kad organiziramo okrugle stolove, surađujemo, evo primjerice ove godine disleksija, surađujemo sa stručnjacima iz Hrvatske koji se bave disleksijom iz raznih aspekata pravnog, iskustva i tako dalje. I svake godine imamo stranog izlagača, to je knjižničar koji se baš bavi usko tim poslom, pa nam oni prenose svoja iskustva, tako da puno toga naučimo, razmijenimo iskustva i naravno imamo i bolje rezultate. Hvala, Amelija. Ja sad zapravo da nešto kažemo i o samim programima koji se provode u narodnim, dakle u gradskim knjižnicama. A to će nam moći reći naša kolegica Željka koja upravo dolazi iz takve knjižnice. Dakle, na području grada Zagreba koji su ovako najzapaženiji programi za osobe s invaliditetom i osobe s posebnim potrebama. Knjižnice grada Zagreba su vrlo specifična ustanova u knjižničarstvu zato što je to najveća mreža knjižnica, narodnih knjižnica u našoj državi, jer broji 42 knjižnice i posebno su organizirane i samim tim su i stvorile jedan specifičan program usluga i specifične projekte i jedan vid tih projekata su i svakako projekti za osobe s posebnim potrebama. Mislim da su svakako najvažniji projekti koje treba tu spomenuti i zbog osobitosti, ali i zbog trajanja koji su već dosta saživjeli. Su programi i projekti 65+, Knjigom do krova, Psi pomagači, znači još i neki projekti koji su u svojim programima uključili suradnju sa udrugama koje se bave ovim osobama o kojima je riječ danas. Spomenula bih vrlo blisku suradnju sa udrugom Ozana, sa Poliklinikom Suvak. To je već dugotrajna suradnja. A projekt 65+ je, meni se čini, vrlo jedan osobit projekt, jer govori o osobama treće životne dobi koji uključuje i aktivnosti naše dosta brojne članske populacije i oni su se uključili u informatičku pismenost
i uključili su se u brojne aktivnosti naše knjižnice. Onda imamo Knjigom do krova, riječ je o beskućnicima koji su se isto tako uključili i dali nam neke svoje posebne priče iz svog tako isto osobitog života. Imamo svjedočanstva njihovog života, njihovih priča. I imamo pse pomagače. Tu su se jako aktivirali i mladi i ljudi koji su vezani jako uz pse. I tu su ima isto dosta zanimljive priča i te udruge gostuju po svim knjižnicama. Tu ima još programa i programa koje sve, ako nekoga iko zanima još ti programi, mogu se svakako uključiti i vidjeti na našim web stranicama dodatke, informacijama tim programima. Tu je svakako još treba spomenuti i program knjižica širom otvorenih vrata, koje je specijalno programi koji su navijenjeni osobama s invaliditetom. I oni su isto tako, vidi se koliko i u kojoj lokaciji unutar same mreže knjižica grada Zagreba se točno ti programi odvijaju, tako da se vidi raspored konkretnih aktivnosti, da se ljudi mogu uključiti. Tako da je dosta dobro. Inače, što se tiče ovih psa pomagača, dakle, psi pomagači zapravo pomažu djeci koje imaju poteškoće u čitanju da se opuste, da zaborave na stres, na nelagodu koja se javlja kod njih prilikom čitanja ili im je čitanje otežano, imaju problema sa čitanjem i zapravo im psi pomažu da se oslobađaju, da otvaraju i da lakše čitaju, svladavaju čitanje i opuštaju se. Da, opuštaju se i mislim, s obzirom da smo spomenuli našu dobru i bogatu suradnju sa IFLOM, dakle, to je jedan primjer jako dobre prakse koji je prijavljen, jel? I mislim da je to jedna dobra aktivnost nas kao udruge i nas kao društva. Imamo isto tako nekoliko aktivnosti koje smo prijavili i IFLOM se pohvalila. Dakle, to je lijepa priča, jel? Dodatna. Jel? Dakle, to je što se knjižnica grada Zagreba tiče i jedne velike zagrebačke mreže knjižnice. Evo, hvala Željka. A sada da se zapravo posvetimo o današnjoj temi, a to je zapravo specifične teškoće u čitanju, odnosno sama disleksija. Danas, nažalost, s nama nije ni jedna od kolegica logopeda s kojima surađujemo. Dakle, ključni partneri u svemu što rade knjižnice u Hrvatskoj, to su Hrvatsko logopedsko društvo, Hrvatska udruga za disleksiju i Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet, Odsjek za logopediju. Tako da, evo, ja ću umjesto nekoga od naših logopeda koji danas nije mogao doći nešto reći zapravo kratko što su to poteškoće čitanja, odnosno disleksija. Dakle, u Hrvatskoj nažalost, nema sustavnog i organiziranog istraživanja teškoća čitanja, odnosno ne zna se točan broj školske djece koja imaju određene teškoće u čitanju, zato što ni sve škole nemaju ni školske logopede, već je jedan školski logoped zadužen za više škola. Dakle, disleksija je jedna od teškoća, poremećaj koji izaziva teškoće u čitanju, pisanju i razumijevanju teksta, pa dakle tako i učenju. I prema podacima koje imamo od Hrvatskog logopedskog društva je da je svaki 10. učenik ima poteškoće sa čitanjem, a prema podacima Hrvatske udruge za disleksiju oko 30.000 učenika u osnovnim školama ima disleksiju kao najčešći oblik teškoće čitanja. I to ujedno predstavlja i u Hrvatskoj, a i u svjetskoj razini 5-10% populacije u svakoj zemlji koja ima dakle teškoće u čitanju, odnosno disleksiju. A u prilog tome nam govore i podaci od Europske udruge za disleksiju. Možda bi bilo interesantno reći dakle, da disleksija nije bolest, i da nije vezana niti uz dob, niti uz obrazovanje, niti inteligenciju. Dapače, ta djeca su često uredne inteligencije ili su čak nadarena. Dislektično dijete dakle, ima problem u školi jer teže čita, piše i računa i zato mu je potrebna i podrška učitelja, škole, logopeda školskih, ali i roditelja i cijele sredine. I upravo uz primjenu stručnu pomoć disleksija se može ublažiti ili ukloniti. Upravo zato govorimo o osobama s posebnim potrebama, jer osobe s disleksijom nemaju status osoba s invaliditetom. Ali kada budemo rekli nekoliko riječi o kampanji našoj koju pokrećemo za izmjenu i dopunu zakona o autorskom pravu i srodnim pravima, što se tiče izuzeća autorskog prava i prilagodbe građe i literature za tu skupinu korisnika, onda ćemo zapravo malo i objasniti o čem se zapravo radi, koji je to problem. Možda bi bilo interesantno gledateljima znati koji su simptomi disleksije, da je uoče kod svoje djece i da onda mogu potražiti i stručnu pomoć u Hrvatskoj udruzi za disleksiju.
ili kod školskih logopeda. Dakle, te teškoće vezane su uz zapravo povezivanje glasova i slogova u riječi. Dakle, djeca često mijenjaju riječi, premještaju umeću slogove, kao što je recimo umjesto vrata, oni pročitaju trava, zatim zamjenjuju slova i slogove, pa tako je njima potpuno identično do i od, oni to ne razlikuju i to i zapravo nije im jasno što takve riječi znače. Zatim, često izostavljaju slova i slogove, brkaju redove, dakle imaju to jedan neurološki poremećaj koji izaziva poteškoće u čitanju i razumijevanju pročitanoga. Ako roditelji vide takve simptome kod svoje djece, najbolje je znači javiti se Hrvatskoj udruzi za disleksiju i jednostavno potražiti stručnu pomoć ili se javiti školskom logopedu. Treba svakako reći da se smatra da je disleksija nasljedna u 30 do 50% slučajeva i da je ona češća kod djece koja pišu lijevom rukom, dakle koje su ljevaci, i češće pogađa mušku populaciju. A međutim, trebamo svakako biti svjesni toga da se radi o darovitoj, često puta darovitoj djeci, i često puta se spominju i poznati i znanstvenici i umjetnici i književnici kao što su Agatha Christie, Hans Christian Andersen, koji su bili dislektične osobe. Zatim tu je znači još i razni, recimo Pablo Picasso, pa onda imamo James Oliver. Jel? Široki spektar. Dakle, stvarno veliki spektar uspješnih polja. Ljudi koji su dakle vladali ili ublažili tu svoju teškoću, odnosno teškoću čitanja, odnosno disleksiju. Evo, dakle, sad nakon ovog kratkog uvoda o disleksiji, ja bih zapravo sad zamolila našu Željku, dakle, da nam nešto kaže o tome. Hrvatsko knjižničarsko društvo priredilo je bibliografiju kao vrlo koristan izvor podataka, ne samo za knjižničare, nego i za logopede, ali i za roditelje, učitelje i djecu, sa popisom zapravo relevantne literature za upravo u području knjižničnih usluga i općenito usluga za osobe s invaliditetom i osobe s posebnim potrebama. Dakle, bibliografija će biti u e-izdanju. Evo, molim Željku da samo nekoliko riječi kaže o tome. To je nešto što do sada nismo imali. Pa, bibliografija, dakle, izrada bibliografije trajala je 3 godine. Okvirno 3 godine, sadrži 3.500 bibliografskih jedinica i taj rad bi trebao biti zapravo jedan presjek svega što je objavljeno unutar 25 godina, dakle od 90. do 2015. I ja se nadam da ono sve što je izašlo i što je sakupljeno od znanstvenih članaka i od publikacije kao što su monografske publikacije će stvarno dati dobar uvid u ono što je znanstvena javnost dala ovoj tematici. Dakle, o svemu onome što je Amelija uvodno govorila o tome što je misija knjižničara i onome svemu s čime se naša komisija bavi. To je sadržano ove bibliografije jer su to bile teme, dakle, koje su i mene interesirale kad sam vadila tekstove kroz nekoliko baza podataka. I nadam se da će biti zadovoljni i znanstvenici kojima će ona služiti kao jedan skup svega što je objavljeno, ali naravno studentima, pa i onima mlađima, srednjoškolcima, ali i svima koji će se baviti izučavanjem te građe i da im pomogne kao nešto što neće morati tražiti odmah preko kataloga ili već nekog. Dakle, rekla bih neki skraćeni put prema tematici. Jel? Mislim da će biti dobra priča, da je to dobra stvar i da izašla je za sada jedna, ali ovo je puno veća. Eto, tako da je. U skorije vrijeme nadam se da će biti još koja. Mislim da će biti isto tako dopuna. Je. Je. Zapravo bibliografija obuhvaća literaturu od 2010. do 2015. Ova bibliografija, od 1990. Obuhvaća period od dakle, postanka Hrvatske države do 2015. Jel? S tim naravno da ona ima karakter selektivnosti i da je uvijek moguće da tu pokoji tekst, članak, jel, i pokoji naslov monografske publikacije uvijek možda negdje, eto tako rekla bih ja, iscuri, jel, jer baze podataka kojima se mi služimo i sve ono što vi morate proći, kao moram ja odraditi, jel, i svi mi koji to s tim se bavimo, negdje promaknu, eto, moja isprika autorima.
tako da nije zlonamjerno. Eto. Evo, to je, znači, još nas čeka jedno vrijedno izdanje koje će svima nama biti od pomoći. A sad zapravo ono što je ključno i što smo željeli zapravo najaviti s našim partnerima, a to je kampanja za osobe s teškoćama čitanja koju pokrećemo od jeseni ove godine. I zapravo bih zamolila sad kolegicu Željku da nam kao voditeljica kampanje nešto kaže o pripremama kampanje i gdje smo došli, tko su nam organizatori, koji su nam ciljevi i što je ključno za ovu kampanju. Moram reći da na ovu kampanju pokrećemo upravo na prijedlog kolega s Pravnog fakulteta u Zagrebu, koji kad su shvatili o kakvoj se populaciji radi, da je to doista brojna populacija od 5-10% stanovništva s poteškoćama, da je doista potrebna promjena zakona o autorskom pravu i proširenje u smislu izuzeća za osobe sa teškoćama čitanja. Evo, Željka. Pa ja ću se stvarno pokušati sažeti sve ono što smo mi htjeli, što se nadam da ćemo uspjeti napraviti s našom kampanjom, jer koliko smo se trudili od veljače, jer toliko traje priprema kampanje, bar pripremnog teksta, da složimo naše ciljeve. A ciljevi su, evo, prvenstveno je, evo, informirati i educirati ljude o osobama s teškoćama čitanja. Dakle, drugi cilj je senzibilizirati širu javnost o problemima i potrebama osoba s teškoćama čitanja i svim onim osobama koje ne mogu čitati standardni tisak. To je stvarno teško i da možemo poboljšati kvalitetu života. Zatim, treći cilj je to što smo predložili izmjenu zakona o autorskom pravu i srodnim pravima. To je taj članak 86 koji bi omogućio ovim osobama lakši pristup knjigama, posebno uređenim za njih. Tu si ti isto već uvodno nešto kratko spomenula. I nastojat ćemo poboljšati tu međuinstitucionalnu suradnju stručnjaka, jer i to nam je isto jedna velika zadaća, jer ne možemo sami to raditi, koji se bave osobama koji imaju teškoće u čitanju. Jel? Dakle, važno je spomenuti da kampanju znači vode i knjižničari. I ona je, dakle, inicijalno kampanja knjižničara. I Komisija za knjižnične usluge za osobe s posebnim potrebama je ona koja vodi tu kampanju. I postoji još nekoliko komisija koje su naši vrijedni suorganizatori Komisije Hrvatskog knjižničarskog društva koje nas tu prate i vrlo su vrijedni su organizatori. U ovom posebnom dijelu gdje predlažemo izmjenu zakona o autorskom pravu i srodnim pravima, tu smo imali pomoć Komisije za autorsko pravo gdje oni vrlo konkretno su nam predložili i složili tekst i time smo ipak jednim dijelom zakoračili u kampanju. Gdje se, dakle, predlaže da samim tekstom u tom članku 86 predlažemo da se, jer je u tom članku 86 riječ o osobama s invaliditetom i njihovim pravima. Međutim, osobe s disleksijom nemaju status osoba s invaliditetom, ali da se pridoda jedna mala intervencija u tu priču. Dakle, da se predlažemo da se isto tako oni mogu imati pravo da imaju, da se obuhvate jer su osobe s teškoćama čitanja. To je negdje na tragu danskog i finskog zakonodavstva. Jer što je nama cilj? Cilj nam je da se osobama koje imaju teškoće s čitanjem, u čitanju, da im se omogući pristup informacijama. Da im se, to je ono osnovno pravo koje knjižnice i koje naše društvo treba svima omogućiti. Dakle, pristup informaciji, pristup informiranju, svima jednaki uvjeti.
Naime, čemu se radi zapravo, samo da dopuni malo Željku, ovdje se radi da je takvim osobama potrebna jezična i grafička prilagodba teksta da bi lakše čitali, jer oni intelektualnih poteškoća nemaju. A to sadašnji članak koji je spominjani 86 ne podrazumijeva, jer oni nemaju status osoba s invaliditetom, a tekst im treba prilagođavati radi lakšeg učenja, čitanja i razumijevanja. Taj članak znači treba upotpuniti. Upotpuniti i u tom smislu imamo pozitivan odjek od Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo, koji zapravo je otvorio prostor za razgovor, što je nama jako važno sad. Tako je, što nam je u ovom trenutku jako važno. Tako je. I ja bih sad samo dalje rekla da smo već stekli jedan dobar broj partnera u našoj kampanji, od kojih svakako treba istaći suradnju sa Edukacijsko-rehabilitacijskim fakultetom i nizom udruga koje su tradicionalno naši partneri kroz suradnju na okruglim stolovima. I znači imamo dakle i partnere kao što su Pravni fakultet u Splitu, dakle imamo Hrvatsku udrugu za disleksiju, imamo Hrvatsko logopedsko društvo, znači dakle cijeli jedan niz jako stručnih dakle udruga koje su jako vezane za, već sam rekla, bez čije pomoći ne bi. Dakle, logopedi su tu jako važni. Tu je svakako jako važna još i uloga Hrvatske knjižnice za slijepe, jer je zvučne knjige i zvučna građa su također primjerena za obrazovanje za osobe s teškoćama čitanja i osobe s disleksijom. I dakle, oni mogu i posuđivati građu u Hrvatskoj knjižnici za slijepe, dakle zvučnu građu. Dakle, ona nam je isto vrlo važan partner. Onda naravno da naše ciljane skupine, ono što svaki tekst, dakle, jedan program kampanje treba jako definirati koje su ciljane skupine prema kojima mi idemo. Svakako su djeca. Dakle, djeca, adolescenti, odrasli s teškoćama u čitanju, njihovi roditelji, obitelji. Onda tu sad već ide i struka. To su svakako logopedi kao struka koja je nama jako važna i tu nam jako puno pomaže svojim savjetima, znanjem. I svojim iskustvom u radu s tim osobama. Tako je, tako je. I koji su nam tu često onako jedan bitan. I korektiv naš. Baš bitan korektiv. Bitan korektiv. Gdje god smo zapeli, oni su se tu našli. I vrlo široke. Da, i vrlo su skloni i otvoreni za suradnju. Jako, jako. I sad bi još zamolila samo Ameliju za kraj da nam nešto kaže o našem okruglom stolu koji priređujemo. Dakle, taj okrugli stol priređujemo na temu 30. rujna će se održati. Imate li poteškoća u čitanju? Dobrodošli u knjižnicu, gdje ćemo zapravo najaviti početak ove naše kampanje. Evo pa, Amelija, samo par riječi o tome. Dakle, ove godine okrugli stol se ne razlikuje od ovih prethodnih 12. Dakle, mi surađujemo sa strukom koja se bavi tom tematikom, odnosno logopedima. Također imamo stranu gošću koja će nam predstaviti iskustva koja ona ima u radu s ovom skupinom korisnika, odnosno kako mi da poboljšamo svoj pristup usluge, kako da im približimo knjižnicu. Zapravo kako ih privući u knjižnicu, da oni to ne vide kao jednu zgradu gdje ima puno jako zbrkanih slova koja se premeću i ne osjećaju unaprijed neuspjeh kada dolaze u knjižnicu, jer to je kod njih, to je kod osoba, odnosno kod djece s disleksijom često problem kada se ne dijagnosticira problem, odnosno kada se ne prepozna da se radi o disleksiji. Oni se vrlo često etiketiraju kao manje marljiva djeca, odnosno učenici koji imaju, onako kako bih rekla, lošije rezultate, a zapravo je njima zapreka ova poteškoća. Zapreka, da, ova poteškoća i onda kad to savladaju, najnormalnije postižu akademske uspjehe, sve kao i ostale. Doktorate i slično. Da. Tako da bismo pozvali zainteresirane da se prijave na skup i dođu 30. rujna u Gradsku knjižnicu na Dječji odjel u Zagrebu. I eto da nam se pridruže i vide što mogu naučiti i
iskustva koja mogu čuti i eventualno podijeliti s nama. Biće ono primjera dobre prakse. To biće je dobro čuti. Biće zanimljivo čuti kako se oni nose s tim. I ne samo tome, nego ćemo nastojati imati i primjere osoba, dakle samo svjedočanstvo osoba koje su prošle taj mukotrpni put od dijagnosticiranja disleksije do sladavanja školskih obaveza i fakultetskih obaveza na kraju krajeva. Evo, ja se puno zahvaljujem našim gošćama, kolegici Ameliji i Željki. Kolegice Ameli Željki, i još jednom vas sve pozivam da se, dakle, naši okrugli stolovi nemaju kotizacije, otvoreni su za širu, svu zainteresiranu javnost i bit će nam drago da dođete na naš 13. okrugli stol na temu imate li poteškoća u čitanju. Dobrodošli u knjižnicu koja će se održati 30. rujna ove godine, to je u petak, u Gradskoj knjižnici u Zagrebu. Evo, svi ste dobrodošli, a prijaviti se možete na stranicama Hrvatskog knjižničarskog društva za skup, za sudjelovanje na skupu. Puno hvala. Hvala.